je označila početak ustanka pod vodstvom komunističke partije i Josipa Broza Tita. To su povijesne. A ipak ono što je legendarni britanski premijer Winston Churchill mogao jasno i glasno reći usred Londona u britanskom parlamentu u jeku svjetskog rata, da je naime komunistima pripala čast da povedu ustanak na području Jugoslavije, to zadrti antikomunisti i jedva prikriveni, a nekada i neprikriveni ustašofili, danas u Hrvatskoj ni slučajno ne mogu i neće ponoviti. Jer oni ne priznaju činjenice, oni ne priznaju povijest, oni povijest žele prekrajati i iznova pisati. I moram reći, bez ikakve želje da dramatiziram stvari, taj im posao ide, nažalost, dobro od ruke. Oni u njemu uspijevaju, osvrnite se oko sebe, pogledajte i poslušajte, odnosno pročitajte sadržaje što ih nude naši mediji, sadržaje kojima nas zatrpavaju razni samozvani povjesničari. Praktično iz dana u dan njihova je drskost sve veća, njihova želja da prekroje i iznova napišu povijest Drugog svjetskog rata sve očitija i mogu uživati u plodovima svog rada, jer jedva da im se netko odupire. Rekao sam to prije 3 godine. Ima li potrebe ponavljati te riječi, mislim da na to pitanje ne moram davati odgovor. A godine 2014. u situaciji koja se u odnosu na protekle godine nije mijenjala, a koja je danas još opasnija od tadašnje, rekao sam s ovoga mjesta, ovdje okupljenima, ali i cijeloj hrvatskoj javnosti, sljedeće. I opet citiram, ustaški režim nije došao na vlast voljom hrvatskog naroda, mada je bilo u prvim danima naivnih ljudi koji su njihov dolazak pozdravili. Niti je taj režim imao bilo kakvu demokratsku legitimaciju. Niti je došao izborima, niti referendumom. Ustaše su došli na vlast voljom okupatora. U svojoj prošlosti mogli su se pohvaliti samo pojedinačnim terorističkim akcijama, a program kojeg su donijeli može se sažeti u jednu jedinu riječ, zločin. I to je istina, nepobitna istina, ma koliko se razni desničari vjerali, koliko se vjerali i uvjeravali u suprotno. Zločin je bio program, zločin je bila politika, zločin je bila svakodnevna praksa, i to od samog početka. Prije bilo kakvih ustaških akcija, bilo kakvih diverzija ili napada, donijete su zakonske odredbe o zabrani ćirilice, zatim o zaštiti arijske krvi i časti hrvatskog naroda, a počelo i osnivanje koncentracijskih logora, na udaru su se našli Srbi, Židovi, Romi, te komunisti i antifašisti, bez obzira koje vjere ili nacije. Odmah, od samog početka, počinje i obespravljivanje i ubijanje u skladu s onime što je doglavnik Mile Budak, a neki gradovi u Hrvatskoj i danas imaju ulice s njegovim imenom, definirao ovako. Jedan dio ćemo Srba pobiti, drugi raseliti, a ostale ćemo prevesti na katoličku vjeru i tako pretvoriti u Hrvata. Dakle, ne citiram nikakav komunistički izvor, nego ustaško glasilo Hrvatski narod od 24. srpnja 1941. godine. Treba li i to danas ponavljati? Pa naravno da treba, nažalost. Upravo zato što smo u zaista tragičnoj poziciji da iz godine u godinu ponavljamo nepobitne povijesne činjenice. I ja sam danas ponovio neke stvari što sam im ovdje govorio u proteklom godinu. Neka ovo ponavljanje bude shvaćeno u prvom redu kao poziv istinoljubivim znanstvenicima, ali i političarima koji se ne okreću kao list na vjetru, nego imaju svoje uvjerenje
da spase, doslovno spase naše mlade generacije od ponora povijesnog revizionizma, predrasuda i mržnje prema drugima i drugačijima. Od ponora u koji ih guraju i neki koji su donedavno bili na vlasti, a formalno su još i danas. Generacija antifašističkih boraca na odlasku, ne uspijemo li posijati sjeme antifašizma, ljudskog, civilizacijskog uvjerenja, ne stranačkog, među mladima, ovoj se zemlji crno piše. U uslovnom i prenesenom smislu, u doslovnom i prenesenom smislu. Ne želimo ovo okupljanje na koji način politizirati. Podsjetit ću vas samo na ono što nas očekuje za nepuna dva mjeseca. Tada nemojte zaboraviti što se i zašto ovdje dogodilo prije punih 75 godina. Tada, polovicom rujna, nemojte zaboraviti žrtve fašizma i veličanstvenu borbu antifašista koju ne mogu ukaljati ni zločini iz osvete koji su se dogodili i na strani pobjednika. Sjetite se tada i onoga čemu smo svjedočili prije nepunih mjesec dana upravo ovdje u Srbu i odlučite kakvu Hrvatsku želite. Na vama je odluka. Smrt fašizmu, sloboda narodu.